Poštovanje. Pokušat ćemo otkriti neke skrivene istine o umjetnoj inteligenciji koje moćnici ne žele baš da se znaju. Jeste li spremni? Umjetna inteligencija ili AI, pojam je koji se često spominje posljednjih godina. Ali što to zapravo znači? I što je još važnije, kakve su implikacije ove brzo napredujuće tehnologije? Algoritmi AI-a sada su toliko napredni da mogu analizirati ogromne količine podataka i donositi pametnije odluke od većine nas smrtnika. Zamislite sustav koji može obraditi više informacija u sekundi nego što čovjek može u životu. Ovi algoritmi dizajnirani su za učenje i prilagodbu, postajući učinkovitijima i točnijima tijekom vremena. Mogu predvidjeti tržišne trendove, dijagnosticirati bolesti, pa čak i voziti automobile. Ali s velikom moći dolazi i velika odgovornost. Tko nadgleda ove moćne sustave? I što je još važnije, tko od njih ima koristi? Tko zna tko je zapravo glavni? Istina je da ljudi koji kontroliraju ove AI sustave imaju ogromnu moć. Oni mogu utjecati na gospodarstva, manipulirati javnim mnijenjem, pa čak i kontrolirati vlade. To je razina moći koja je bez presedana u ljudskoj povijesti. I nisu samo vlade i korporacije te koje koriste AI. Hakeri i kibernetički kriminalci također koriste ovu tehnologiju za izvođenje sofisticiranih napada. Granica između dobra i zla sve je mutnija u digitalnom dobu. Što kupujete, što gledate, čak i tko su vam prijatelji na društvenim mrežama, sve to oblikuju algoritmi. Ovi algoritmi su dizajnirani da vas zadrže angažiranima, da vas tjeraju da klikate i da trošite novac. Oni znaju više o vama nego što vi znate o sebi. Oni znaju vaše simpatije, vaše nesklonosti, vaše navike i vaše slabosti. I koriste ove informacije da manipuliraju vašim ponašanjem. To je razina kontrole koja je i fascinantna i zastrašujuća. I znate što? Nisu tu da vam olakšaju život, već da kontroliraju svaki vaš klik. Stalna lavina obavijesti, beskrajan tok sadržaja, beskonačan ciklus konzumacije, sve je to osmišljeno da vas drži ovisnima. To je digitalna ovisnost koju je teško prekinuti. I što se više angažirate, više podataka generirate i više moći dajete ljudima koji kontroliraju ove sustave. To je začarani krug iz kojeg je teško pobjeći. Dok mi tipkamo po tipkovnicama, AI programi stvaraju glazbu, slike pa čak i filmove. Ovi kreativni AI sustavi pomiču granice mogućeg. Mogu skladati simfonije, slikati remek djela i pisati scenarije. Oni dovode u pitanje naše pojmove kreativnosti i originalnosti. Ali što to znači za umjetnike i kreativce? Zamjenjuju li ih strojevi? Ili im se daju novi alati za poboljšanje njihove kreativnosti? Postoji li doista granica između onoga što mi stvaramo i onoga što stvaraju strojevi? Razlika između ljudske i strojne kreativnosti sve je mutnija. Umjetnost generirana AI-om prodaje se za milijune dolara. Glazba koju je skladao AI svira se u koncertnim dvoranama. Knjige koje je napisao AI se objavljuju. Pitanje je, možemo li to još uvijek nazvati umjetnošću ako je stvorena strojem? I ako da, što to znači za budućnost ljudske kreativnosti? Neki napredni AI sustavi mogu hakirati mreže brže nego što ih mi možemo zaštititi. Kibernetička sigurnost je stalna bitka između napadača i branitelja. A s AI-om u igri, ulozi su veći nego ikad. Alati za hakiranje pokretani AI-om mogu identificirati ranjivosti, iskoristiti slabosti i izvoditi napade s dosad neviđenom brzinom i preciznošću. S druge strane, obrambeni sustavi pokretani AI-om mogu otkriti prijetnje i odgovoriti na njih u stvarnom vremenu. To je utrka u naoružanju koja se stalno razvija. Elita koriste ovu tehnologiju da bi ostale ispred, ostavljajući nam zastarjele verzije. Najnovije i najbolje AI tehnologije često su rezervirane za bogate i moćne. Imaju pristup najsuvremenijim alatima i resursima o kojima mi ostali možemo samo sanjati. To stvara sve veći jaz između bogatih i siromašnih. Bogati postaju bogatiji, a siromašni ostaju zapostavljeni. To je oštar podsjetnik na nejednakosti koje postoje u našem društvu. Strojevi su već zamijenili tvorničke radnike, a sada ulaze i u uredske poslove. Automatizacija mijenja radnu snagu. Roboti i AI sustavi preuzimaju zadatke koje su nekada obavljali ljudi. To dovodi do gubitka radnih mjesta i ekonomske nesigurnosti. Ali nisu ugrožena samo radna mjesta plavih ovratnika. Automatiziraju se i poslovi bijelih ovratnika. Od unosa podataka do pravnog istraživanja, AI je sposoban obavljati širok raspon zadataka. Pitanje je što će se dogoditi s ljudima koje će ovi strojevi zamijeniti. Moćnici to obožavaju. Više nema sindikata ni štrajkova.
Automatizacija je ostvarenje sna za poslovne vođe. To znači niže troškove rada, veću produktivnost i manje radnih sporova. Ali za radnike je to noćna mora. To znači gubitak radnih mjesta, niže plaće i veću nesigurnost posla. Odnosi moći na radnom mjestu se mijenjaju, i to ne u korist radnika. To je trend koji će se vjerojatno nastaviti kako AI i automatizacija budu sve rašireniji. Algoritmi ne spavaju, ne odmaraju se i stalno trguju dionicama, doslovno brže nego što možete trepnuti. Algoritmi za visokofrekventno trgovanje dominiraju burzom. Ovi algoritmi mogu izvršiti trgovanje u milisekundama i koristeći male fluktuacije cijena kako bi ostvarili ogromne profite. Rade 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu, bez potrebe za odmorom ili pauzama. To je transformiralo financijska tržišta, čineći ih nestabilnijima i nepredvidljivijima. To je igra koju sve više igraju strojevi, ostavljajući ljudske brokere da se bore da im pariraju. Kamere na ulicama, u dućanima, pa čak i na vašem telefonu rade zajedno sa AI sustavima kako bi vas pratili. Tehnologija nadzora postala je sveprisutna. Od CCTV kamera do softvera za prepoznavanje lica i se koristi za praćenje svakog našeg pokreta. To izaziva ozbiljnu zabrinutost za privatnost. Tko nas promatra? I što rade s podacima koje prikupljaju? To je razina nadzora koja je bez presedana u ljudskoj povijesti. I moćnici to vrlo dobro znaju. Ljudi na vlasti dobro su svjesni mogućnosti ovih sustava nadzora. Koriste ih za održavanje kontrole i praćenje potencijalnih prijetnji. To je alat moći i kontrole koji se koristi u najvećoj mogućoj mjeri. Ali što to znači za nas ostale? Živimo li u policijskoj državi? I ako da, što možemo učiniti po tom pitanju? Da, prediktivni AI sustavi mogu analizirati masovno ponašanje i predvidjeti ekonomske krize, ratove, pa čak i trendove. Ovi sustavi su nevjerojatno moćni. Mogu obraditi ogromne količine podataka i identificirati obrasce koji su nevidljivi ljudskom oku. To im omogućuje da daju točna predviđanja o budućim događajima. Od ekonomskih padova do političkih previranja, AI je sposoban predvidjeti širok raspon scenarija. To ljudima koji kontroliraju ove sustave daje značajnu prednost. Elita to koriste kako bi uvijek bile korak ispred. Iskorištavanjem prediktivnog AI-a, elite mogu donositi informirane odluke i ostati ispred krivulje. Mogu predvidjeti tržišne trendove, identificirati investicijske prilike i ublažiti rizike. To im daje značajnu prednost u odnosu na nas ostale. To je igra šaha, a oni su uvijek nekoliko poteza ispred. Ali što to znači za nas ostale? Kako se možemo natjecati u svijetu u kojem su izgledi protiv nas? AI može stvoriti uvjerljive lažne vijesti koje oblikuju javno mnijenje. Porast sadržaja generiranog AI-om olakšao je širenje dezinformacija. Ovi sustavi mogu stvoriti realistične vijesti, videozapise i objave na društvenim mrežama koji su osmišljeni da zavaraju. To ima ozbiljne implikacije za naše društvo. Sve je teže razlikovati istinite od lažnih vijesti. A to iskorištavaju oni koji žele manipulirati javnim mnijenjem. Što mislite, tko su pravi autori nekih vijesti koje vidite? Istina je da nisu sve vijesti stvorili ljudi. AI se koristi za generiranje sadržaja za web stranice s vijestima, platforme društvenih medija, pa čak i tradicionalne medije. To postavlja važna pitanja o ulozi novinarstva u našem društvu. Možemo li vjerovati vijestima koje čitamo? A ako ne, što možemo učiniti kako bismo osigurali da dobivamo točne i pouzdane informacije? Natuknica, nisu uvijek ljudi. Porast sadržaja generiranog AI-om mijenja krajolik novinarstva. Sve je teže razlikovati sadržaj koji su stvorili ljudi od onog koji su stvorili strojevi. To ima ozbiljne implikacije za naše društvo. Sve je teže vjerovati informacijama koje konzumiramo, a to iskorištavaju oni koji žele manipulirati javnim mnijenjem. To je trend koji će se vjerojatno nastaviti kako AI tehnologija bude napredovala. I konačno, najveća stvar, neki vjeruju da će AI postati toliko napredan da mu više nećemo trebati. Ideja da AI nadmaši ljudsku inteligenciju znana je kao singularnost. To je koncept o kojem znanstvenici, filozofi i futuristi raspravljaju desetljećima. Neki vjeruju da je samo pitanje vremena kada će AI postati toliko napredan da mu više neće trebati ljudi. To postavlja važna etička i filozofska pitanja. Što će se dogoditi s čovječanstvom ako više ne budemo dominantna vrsta na planetu? Hoće li nas zamijeniti ili samo zauzeti naše mjesto na vrhu? Budućnost AI-a je neizvjesna. Ima potencijal donijeti nevjerojatne napretke i poboljšanja u našim životima.
ali također ima potencijal stvoriti značajne izazove i rizike. Pitanje je kako ćemo se snaći u ovoj neizvjesnoj budućnosti. Hoćemo li moći iskoristiti moć AI-a za veće dobro? Ili ćemo biti zamijenjeni strojevima koje smo sami stvorili? AI ima svoj plan, ali koji je vaš?